U našem klubu volimo priče o lijepim interijerima i dizajnu, a još smo sretniji kada otkrijemo da iza njih stoje ljudi puni duha i pozitivne energije. Upravo takva je naša sljedeća sugovornica koju je posjetila Ivana Zorić. Dobar dan, draga Ivana. Dobro nam došli, uđite. I svi gledatelji Kluba 7. Postoje neki prostori iz kojih vas je, jednom kada ih osjetite, teško istjerati. Baš to nam se dogodilo pri posjeti novoizgrađenoj vili u Starigradu, maleno mjesto svega pola sata udaljenom od Zadra. Moderna vila nastala je kao vizija pomorca Stipe Katića, koji se nije osjećao dovoljno hrabrim da stane pred naše kamere, no zato je riječ prepustio profesorici hrvatskog jezika supruzi Đurđici. Moj muž Stipe inače je pomorac i imao je priliku puno putovati, dosta je toga vidio, doživio, osjetio, nagledao se mnogih primjera suvremene gradnje, međutim u njemu je uvijek bila ta neka snažna želja da baš u svome kraju gdje je rođen napravi nešto lijepo, nešto posebno, nešto što će biti prepoznato i šire. Tako da eto, napravili smo ovako nešto čisto iz razloga da iza nas ostane neki lijepi trag i da ovaj prekrasan kraj malo samo uljepšamo ovom našom vilom i naravno dolaskom novih gostiju malo drukčijeg profila. A da su uljepšali svoj kraj, pokazali su odlučivši se za suvremenu arhitekturu koja odlično funkcionira u tradicionalnom ambijentu. Spoj suvremenog stila gradnje i izvornog dalmatinskog okruženja, nešto što se danas itekako traži. Ovo je jedan otvoreni prostor koji objedinjuje kuhinju, blagovaonicu i prostorni dnevni boravak. Što se tiče uređenja interijera, tu nam je dosta pomogla dizajnerica Božena Bratović-Smolić. Tu su vrhunski dizajnerski komadi namještaja, uglavnom su iz Hrvatske. Ne samo namještaj, i umjetnine koje krase zidove isključivo su djelo ruku domaćih autora. Inače sam fan akademskog slikara Hrvoje Puškarića, tako da taj dio bio je moj. Ja sam vezana za te slike. I u spavaćim sobama pazilo se na svaki detalj, a posebnost leži u tome što su pri njihovom uređenju koketirali s hotelskim smještajem, pazeći da se kroz cijeli prostor proteže nota minimalizma. Posebni efekti postižu se samo jednim klikom koji je dovoljan da iz tame sobe prijeđete u najljepši mogući ambijent, onaj s pogledom na more. Bilo je tu puno pogrešaka zato što nije baš jednostavno napraviti ovako nešto. Izrada projekta trajala je 5 godina i zapravo smo dugo tražili osobu s kojom ćemo naći zajednički jezik i koja će udovoljiti svim našim zahtjevima i potrebama. Zapravo tu smo najviše izgubili vremena. Podršku su pronašli u arhitektici Nataši Josipović, kojoj je uz funkcionalnost bio izuzetno važan vizualni dojam. Teško je zapovjerovati da ova obitelj rijetko uživa u čarima svoje kuće, jer većinu vremena u njoj borave gosti iz raznih krajeva svijeta, koji nerijetko imaju neobične zahtjeve. Sada mi na pamet dolazi jedna zanimljiva situacija kada je jedan naš gost tražio, odnosno želio je jahati konja. To je bilo romantično u paru, oni gospođa su htjeli jahati u sutani, stvarno. Baš je bilo smiješno i svi su nam pljeskali, odnosno njima su svi pljeskali i bilo je odlično, stvarno. Stvarno lijepo iskustvo. Neka iskustva Đurđica posebno rado pamti. Kada su nas gosti molili da im organiziramo
godišnicu braka i htjeli su da cijela kuća bude u bijelim balonima. Eto, uspjeli smo kupiti puno bijelih balona, međutim, trebalo nam je još jedno 50 balona i nije bilo čisto bijelih balona, nego balona gdje je pisalo Hajduk živi vječno. Tako da, eto, mi smo stavili i te balone, ali eto, Bogu hvala, gosti nisu to primijetili, a nama je to onako malo bilo smiješno. Turističke djelatnike veseli odvažnost domaćih investitora za ovakvim projektima. Nas najviše od svega veseli poruka koju u ovakvim primjerima šaljemo u svijet. Naime, ovdje smo se uvjerili da goste ne osvajamo samo lijepim prostorima, nego još i više ovako srdačnom gostoprimstvu i osmjesima domaćina.